Back vokali vam donose video vijesti. Dobar dan svima i dobrodošli u današnje video vijesti. Moje ime je Deni i danas ću biti vaš prezentator. Održana je šahovska radionica koja je okupila ljubitelje šaha svih uzrasta. Radionica je bila prilika za sve sudionike da unaprijede svoje šahovske vještine bez obzira na razinu iskustva. Radionicu je vodio velemajstor Alojzije Janković koji je svojim bogatim iskustvom i znanjem dodatno obogatio program. Pod njegovim vodstvom polaznici su imali priliku učiti o strategijama, taktikama i pravilima igre. Poseban naglasak stavljen je na pristupačnost šaha za sve, uključujući i slijepe osobe. Korištenjem prilagođenih šahovskih ploča i figura, slijepi sudionici su ravnopravno sudjelovali u igri, pokazujući da šah može biti dostupan svima. Cilj ove radionice bio je promicanje šaha kao intelektualne igre koja potiče kritičko razmišljanje i koncentraciju.